Zadnji dan prijelaznog roka, 23:30 sati, s Maksimira je odjeknula bomba koja je obišla čitav nogometni svijet. Dinamo je doveo igrača vrijednog 15 milijuna eura iz jednog od najvećih klubova na planeti, ime koje nitko nije očekivao. Transfer koji mijenja sve. Ismael Benacer, veznjak Milana, reprezentativac Alžira, treći najplaćeniji igrač Rossonera s plaćom od 7 milijuna eura godišnje. I sad je tu, u Zagrebu, spreman obući plavi dres. Kako je to moguće? Kako je hrvatski doprvak uspio dovesti igrača koji je osvajao Scudetto i igrao polufinale Lige prvaka? Ovo je priča o najnevjerojatnijem transferu u povijesti HNL-a. Da shvatimo veličinu ovog transfera, moramo razumjeti tko je Ismael Benacer. Ovo nije bilo koji igrač. Rođen u Arlesu, na jugu Francuske, s 18 godina stigao je u Arsenal. London ga nije zadržao dugo. Samo jedna utakmica u seniorskoj momčadi. Ali, umjesto da se slomi, otišao je u Italiju i tamo napisao svoju priču. Empoli je bio njegova odskočna daska. 2 sezone, preko 70 nastupa, motor veznog reda. Kada je Empoli ispao iz Serie A 2019. godine, Milan je prepoznao priliku. 16 milijuna eura, toliko su Rossoneri platili za mladog Alžirca. I nisu se prevarili. 5 sezona u Milanu, 178 nastupa, 8 golova. Ali brojevi ne govore sve. Benacer je bio mozak vezne linije momčadi koja je usvojila prvi Scudetto nakon 11 godina. Sezone 2021-22 bio je nezamenjiv. Kada je Milan stigao do polufinala Lige prvaka 2023. Benacer je bio tu. Zabijao je ključne golove. Vodio je momčad kroz najteže trenutke. Ali nogomet je okrutan sport. Jedna utakmica može sve promijeniti. Prva utakmica polufinala Lige prvaka protiv Intera. Benacer si je ozlijedio i od tada više nije bio isti. Talijanska Gazzetta dello Sport to je opisala poetično. Bila mu je potrebna cijela karijera da bi stigao do vrha, a onda jedna večer da bi sve izgubio. Ova ozljeda promijenila sve. Sve godine rada, sve žrtve, svi snovi nestanu u jednom trenutku. I taman kada mislite da je priča gotova, pojavljuje se nešto što niste očekivali. Ozljede ga su počeli proganjati. Prošle sezone Milan ga je poslao na posudbu u Marseille. Tamo je odigrao 12 utakmica, imao 2 asistencije, pokazao je da još uvijek može igrati na visokoj razini. Ali u Milanu su već donijeli odluku. Previše je sličan po ulozi Modriću, Jašariju i Ričiju. Previše je ozlijeđen, previše košta ovog ljeta. Benacer nije bio pozvan na Milanovu turneju po Dalekom istoku. Trenirao je u Milanelu. Čekao je rasplet. 7 milijuna eura plaće godišnje. Plaća koju bi odbijale mnogi. Činilo se da ga nitko ne želi. Saudijska Arabija, Rusija. Razgovarali su o tim opcijama, ali Benacer je htio ostati u Europi. Htio je dokazati da još uvijek može. Tu u priču ulazi čovjek koji mijenja sve. Zvonimir Boban, predsjednik Dinamove uprave, legenda kluba, čovjek koji je 10 godina bio igrač Milana, ali ono što je ključno, od 2019. do 2021. bio je šef nogometnih operacija u Milanu, upravo u vrijeme kada je Benacer bio u svojoj najboljoj formi. Boban je složio momčad koja je osvojila posljednji naslov prvaka Italije i u toj momčadi Benacer je imao ključnu ulogu. Boban ga je izmenio, cijenio, stalno je naglašavao kao ključnu kaliku te Milanove momčadi. Između njih dvojice razvila se snažna veza, puno više od odnosa šefa i igrača. Boban je vidio u Benaceru ne samo igrača, nego mladog čovjeka koji je dao sve za uspjeh momčadi. Kada je Benacer ostao bez opcija ovog ljeta, Boban je vidio šansu. U Dinamu su mislili da su kupnjom Diona Drenja Belje i Scotta McKennie završili prijelazni rok. Ali Boban je nekoliko dana razmišljao, razgovarao sa najbližim suradnicima i onda je donesena odluka koja će ući u povijest hrvatskog nogometa. 7 milijuna eura bruto plaće godišnje, to znači oko 4,5 milijuna eura neto. Za hrvatske standarde astronomska cifra, ali evo kako je riješen problem. Milan će kubirati preko 2/3 plaće. Dinamo će platiti dio koji neće narušiti ravnotežu plaće u momčadi. Na Maksimiru su plazili da Benacerova plaća neće bitno odskakati od najplaćenih igrača u ekipi.
Možda će dobiti povećane bonuse, ali osnovna plaća ostaje u okvirima koje neće destabilizirati momčad. Ali postoje i problemi. Benacer neće moći igrati 8 europskih utakmica za Dinamo. Razlog? Mario Kovačević je prije 2 dana morao u Efes islati listu od 25 registriranih igrača za ligašku fazu Europe lige. Benacer nije na toj listi. Klub će ga moći registrirati tek ako bude među 24 najbolje momčadi nakon ligaške faze. Sat otkucava prema ponoći. Benacer ima 2 opcije na stolu. Jednu od Rusije, koju ne želi prihvatiti, i jednu od Saudijske Arabije, gdje nije postignut dogovor. I onda zvoni telefon. Boban. Ovaj razgovor, ovo je trenutak koji pokazuje što nogomet zapravo znači. Ne radi se o novcu, ne radi se o slavi, radi se o tome da netko vjeruje u vas kada nitko drugi ne vjeruje. Razgovor je bio kratak, Boban je objasnio viziju, pokazao koliko ga cijeni, objasnio da će u Dinamu biti ključna igrača. Benacer je rekao da, bez okolemanja, bez dodatnih pregovaranja. I tu dolazimo do onog najnevjerojatnijeg dijela. Benacer je pristao na Dinamo zbog povjerenja, zbog čovjeka koji je vjerovao u njega kada ga je čitav nogometni svijet otpisao. Benacer je krenuo prema Zagrebu. Sve je dogovoreno. Ostaje zamoličnički pregled. U 1:30 ujutro Dinamo je objavio vijest koja je iznenadila nogometni svijet. Navijači ne mogu vjerovati. Mediji se uteču objasniti kako je to moguće, a odgovor je jednostavan. Boban je iskoristio svoju mrežu kontakta, svoju reputaciju, svoje poznavanje nogometa da napravi transfer koji će se pamtiti desetljećima. Ovaj transfer mijenja sve. Josip Mišić konačno ima konkurenciju na poziciji zadnjeg veznog reda. Dinamo dobiva igrača koji je igrao na najvišoj razini, koji ima iskustva Lige prvaka, koji je osvajao naslove. To nije samo pojačanje za momčad, to je poruka cijeloj ligi, cijeloj Europi. Dinamo više nije klub koji dovozi nepoznate igrače iz nižnje lige. Dinamo je klub koji može dovesti reprezentativca iz Milana. To je skok u kvalitetu koji se događa jednom za generaciju. Benacer dolazi u najbolje godine karijere. Sa 27 godina ima iskustva, ali i energiju. Možda je u Milanu bio otpisan, možda ga ozljede prate, ali u Zagrebu dobiva novu šansu. Šansu da pokaže da je još uvijek igrač svjetske klase. Gazzetta dello Sport napisala je da je to tužan epilog za igrača koji je živio bajku u Milanu. Možda je tužan za Milan, ali za Dinamo je to početak nove ere. Dovesti igrača vrijednog 15 milijuna eura, igrača koji je bio 3. najplaćeniji iz Milana, igrača koji je osvajao Scudetto, to nije epilog, to je nova priča. Boban je još jednom pokazao zašto je legenda. Ne samo kao igrač, nego i kao dirigent. Iskoristio svoje kontakte, svoju reputaciju, svoje poznavanje nogometa da napravi transfer koji će se pamtiti desetljećima. Benacer stiže u Zagreb za željom da pokaže da još uvijek može. Dinamo mu daje tu šansu i ako se sve posloži, ako se ozljede riješe, a ako se kemija stvori, ovo može biti transfer koji će promijeniti istoriju hrvatskog nogometa. Jedan igrač ne mijenja sve, ali ponekad jedan igrač može biti razlika između dobrog i velikog kluba. Benacer ima sve pretpostavke da bude ta razlika. Što mislite o tom transferu? Hoće li Benacer opravdati očekivanja? Javite nam u komentarima.